Hvaljeni su si Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u Radost ljubavi u braku. U ovoj posebnoj emisiji koja će biti posvećena Valentinovu s nama je još jednom i ovoga utorka pater Vatroslav Frkin. Hvaljeni su si Marija. Uvijek je amen. Budući da svaku emisiju tako počinjemo i ovu ćemo zazvati Božji blagoslov molitvom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Majko dobroga savjeta, moli za nas. Isuse blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, nakon što smo zazvali Božji blagoslov i zagovor Majke Božjega savjeta, Majke dobroga savjeta, možemo reći da od prošle emisije pa do ove danas je stiglo mnogo upita što poštanskim putem, što ovim elektronskim, odnosno, a vjerujem da će se naši gledatelji javljati prije nego što krenemo na telefon. Samo da znate, radost.ljubavi@laudato.hr ili nakon evo ovog kratkog predavanja fra Vatroslava možete zvati na 017-888-595. Pater, prošli put smo dosta pričali o našem nadbiskupu Stepincu. Ovoga puta dotičemo se još jednoga, možemo to tako reći, važnoga čovjeka u povijesti crkve, ali ne samo evo za liturgiju ili ono po čemu ga znamo za nas kao papa emeritus, nego i za pitanje obitelji. On je napisao jednu zanimljivu knjigu Misli obitelji, naravno radi se o Benediktu XVI. Dakle, papa Benedikt XVI. Je bio kod nas 2011. godine. Mjesec dana prije nego je došao, Splitski Verbum izdao je Misli njegove o obitelji. I što je interesantno, 18. točka je meni silno interesantna bila i jest još i danas, jer on ovdje govori o vremenu zaroka. Moramo jednu stvar tu odmah napomenuti. Dakle, preksutra će biti blagdan Svetoga Valentina. S tim svecem nekako je u zadnje vrijeme povezano da je to dan zaljubljenih. Pa neka bude, nemam ništa protiv ni drugi, ali moramo znati svakako povijesnu pozadinu. Mm-hmm. Naime, Sveti Valentin bio je rimski svećenik koji je živio u 3. stoljeću za vladavine cara Klaudija II. S kojim je navodno i prijateljevao. Postizao je sve veće uspjehe u pokrštavanju rimskih pogana, pa čak i među najvišim carevim dužnosnicima. 269. godine su ga optužili, dakle u polovici 3. stoljeća, mučili su ga i pogubili. Ubrzo je njemu učast u Rimu podignuta bazilika. To je ono što mi povijesno znamo. Moj kolega Franjevac, fra Rajko Gelemanović, 2008. izdao je knjigu sa svecem svakoga dana. Inače, najbolji životopis u 20. stoljeću napisao je i u dvije debele knjige izašlo, naš pater Antolković, Antolović, dakle Isusovac, on o ovome što ću ja sada pročitati, što je pater Rajko dodao, on to o tome ni riječi ne govori. A to znači nikakve znakove Sveti Valentin
i zaljubljeni nema veze. Međutim, sada da čujemo što pater dodaje. Kaže, Svetog Valentina mladi časte kao pod navodnicima zaštitnika zaljubljenih. No o tome nema nikakvih biografskih podataka, nego je tome pogodovao datum Svećeva blagdana 14. veljače, koji navješćuje proljeće i buđenje prirode. Dakle, po tome, kod biljaka, životinja, kod ljudi, se to drugčije zove, to je ljubav, buđenje ljubavi, dakle, zaljubljeni. Ja bih tu odmah 4 nijanse stavio. Zaljubljeni, ljubav, vrijeme zaruka i brak. Mm-hmm. Dakle, sve te 4 faze bi ja sveo pod pojam ljubavi. Dakle, ove 2 pogotovo pripremaju onu 3. i 4. Vrhunac je svakako brak. Svi mi znademo, koji malo poznaju kršćansku vjeru, katoličku, da je u Bibliji najljepša pjesma o ljubavi, pjesma nad pjesmama. Međutim, moramo znati tu jednu stvarnu nijansu. U toj pjesmi nigdje se ne spominje Bog. Tu se spominju samo zaručnik i zaručnica. Ali, razgovarao sam ovih dana s jednim našim bibličarom, pa ja njemu kažem, znaš šta, zaruke su u židovskom narodu značile brak. I ovo, dvoje zaljubljeni, zaručnik i zaručnica, su zapravo mladi muž i mlada žena. Dakle, tu je opisana vanjski, ali i duševno njihova ljubav. Dakle, znademo da je arkanđeo Gabriel u snu svetom Josipu rekao, ne boj se uzeti k sebi svoju zaručenu ženu. Dakle, Marija je kao zaručnica, zapravo kod njih je to značilo vjenčanje. Kod nas to ne znači. Dakle, crkva danas zaruke odjeljuje od vjenčanja. Uh-huh. Zaruke su, rekli bismo, bliža priprava za vjenčanje. Uh-huh. Sad ćemo još o tome čuti. Oprostite što vas prekida, imamo jedan poziv da nam dugo ne čeka. Hvala Isus i Marija. Molimo vas samo da smanjite svoje TV prijemnike kako bismo vas bolje čuli i razumjeli. Možemo razgovarati u slušalicu, bit će lakše. Tko je s nama? E, to se događa kad se ne čujemo dobro. Znači, za sve ostale koji ćete zvati danas, prvo smanjite TV prijemnik jer onda ne znate jeste li vi na redu za razgovor ili niste, pa to je uputa broj 1. Prvo smanjiti televizor, a onda se javiti na slušalicu. Oprostite što sam vas prekinula. Stali ste kod ovog vremena zaruka, objašnjavajući... Ovako je. Mi znademo da je latinski jezik stoljećima u crkvi bio u upotrebi i danas je on službeno. Uh-huh. U Hrvatskom saboru se do 1860. latinski govorilo. Zato kad govorimo o riječi ljubav, onda je važno da razlikujemo ono što nam Papa Benedikt XVI svoju prvu poslanicu je naslovio Deus Caritas Est. Dakle, Bog je ljubav. Ovdje, kad govorimo o dvoje zaljubljenih, mladića i djevojke, ne misli se toliko na tu ljubav, ljubav prema Bogu. Iako je i ona u temeljima ove naravne ljubavi, ljubavi mladića i djevojke, a vidite, Papa i emisije koje smo naslovili Radost ljubavi u braku, ta počinje sa drugom riječi latinskom, a to je amor. Uh-huh.
Amor Leticije, dakle, radost ljubavi u braku. Upravo Benedikt XVI u ovim mislima o obiteljima koje su neposredno izdane, nego je on došao 2011. kod nas, u svibnju su izdane, a on je bio u lipnju. Međutim, u tim mislima imamo ovaj tekst kojega sam prije spomenuo, vrijeme zaruka. Dakle, vrijeme priprave za bračnu ljubav. Tu poruku je on izrekao 27. siječnja 2007. A ne znajući za tu poruku, bračni par Domagoj i Josipa Đojić, oni su napisali i papi poslali zajedno misli o čistom hodanju muža i žene. Iste godine, 2007. samo u 4. mjesecu, a odgovor na taj njihov tekst dobili su iste godine, dakle, 13. srpnja 2007. A potpisao je, papa sam ne odgovara, nego njegovi tajnici. I na taj njihov tekst, muž i žena u čistom hodanju, to je sada tekst kojega sam ja čekao 25 godina, jer na knjižicu, što sam ju napisao jedno popodne u dahu, Hodanje mladića i djevojke, na tu knjižicu su vrlo burno reagirale i još i danas djevojke reagiraju. Evo, nedavno sam imao dvoje mladi su došli, kad sam rekao, al golubovi od sada do vjenčanja bez poljupca, dečko je šutio, miran ostao, djevojka se namrštila. Dakle, tu je problem. I šta? A ovaj par Đojić, dakle Domagoj i Josipa, dobivaju odgovor od pape preko njegovog tajnika. I kaže tajnik, vrlo cijenjeni bračni par u Đojić, vaš dopis od 20. travnja u kome ste papi Benediktu iznijeli svoja osobna iskustva i iz njih realizirajuće prosudbe o problemu predbračne čistoće, stigao je u Vatikan i njihovi prijedlozi pažljivo su primljeni na znanje. Sveti Otac vam zahvaljuje na vašoj brizi za pravi odgoj mladeži. On vas oboje s vašim malim sinom Emanuelom, kao i s vašim drugim djetetom, u zagradi oni za sada imaju već 4 djece. Čiji porod, dakle porod drugog djeteta, očekujete u rujnu, uključuje u svoju molitvu i od srca vam podjeljuje apostolski blagoslov. Monsignor Gabriel Kača, čini mi se da je on još uvijek u Vatikanu i danas. Prešli bismo odmah na ovaj tekst koji je prije nego je Domagoj Josipa poslao, već papa negdje pročitao. Samo glasi poruka 27. siječnja 2007. A taj tekst glasi: vrijeme zaruka, ljubav muškarca i žene, na početku je ljudske obitelji, i par koji čine muškarac i žena, svoj temelj ima u iskonskom Božjem nacrtu. Dakle, prva rečenica. U 6 rečenica papa je iznio ono s čim sam se ja u knjižici Hodanje i brak mučio na 62 stranice. On u 6 rečenica sažimlje, čak je neke stvari više stavio nek sam ja i zamislio u tom. Dakle, nastavljamo dalje. U zagradi
iza ovoga, dakle, ljubav muškarca i žene je u iskonskom Božjem nacrtu. Tu papa citira knjigu Postanka, drugu glavu, gdje se govori o stvaranju Eve od Adamovog rebra. I naš pjesnik, slavonski, Antun Matija Reljković, dakle, kad analizira taj tekst, on ga ne citira, ali podsjeća upravo njegov komentar kakav bi muž trebao biti prema ženi, pa kaže ovako. Dakle, imamo pred sobom da Adam nije imao nikoga sličnog njemu, da kako ne tjelesno, nego po duši, po srcu, i kaže Bog stvara Evu od Adamovog rebra i kad se Adam probudi, kad ju je zagledao, odmah ju je zavolio kao ona i njega. I zato kaže dalje ta druga knjiga Postanka, dakle Sveto pismo, zato će čovjek ostaviti oca i majku da prione uz svoju ženu i njih dvoje biće jedno tijelo. To znači jedno biće. Tu nema da je njemu ili njoj na volju dano, nego moraju ostaviti i oca i mater. Prvo im je Bog, a onda su njih dvoje jedno drugome. Onda su i djeca i jedni i drugi roditelji. Taj red treba poštivati. Nažalost, tu se velike bezobraštine dešavaju, silne sebičnosti. Kaže jedna mater, kaže sinu, možeš naći drugu ženu, ali ne mamu. Mama, ti imaš krivo gledanje. Tvoj sin ima ženu, a ti kao majka veži se uz oca, a ne uz sina. Sin mora biti slobodan. I tu su te borbe prije djevojke sazrene mladići. One se otepu od oca i matere. Ali mamine sinove treba osloboditi i odrezati duševno od mame. To mora djevojka napraviti za vrijeme hodanja. Kada će ono to napraviti, nastavlja papa dalje. Kaže ovako. Naučiti ljubiti se kao par divno je putovanje. Gledajte, katolici Hrvatske, da papa na ljubav mladića i djevojke gleda, to je divno putovanje, koje ipak traži zahtjevno vježbanje. Svi bi divno putovanje bez ovog zahtjevnog vježbanja. E, ne može. To je papin citat, ne moj. I nastavlja papa. Vrijeme zaruka. Temeljno za izgradnju para. Dakle, vrijeme pred vjenčanje spada nešto što je strašno važno. Vrijeme je iščekivanja i priprave koje valja živjeti u čistoći riječi i gesta. Protumačite vi meni, ali ja ne znam bolje hrvatski protumačiti. Vrijeme živjeti pred vjenčanje u čistoći riječi i gesta. To znači i pristojno govoriti o području bračne ljubavi, govoriti o bračnom darivanju, kao što je već Vatikanski koncil 65. rekao. Jednako tako papa Pavao VI. Govori u enciklici o ljudskom životu, u Humane Vitae, o bračnom darivanju. Ja sam 68. prvi put taj izraz pročitao i kad sam ga prije 40 godina u Stuttgartu bračnim parovima imao jednu dulju, nekoliko dana obnovu, kad sam ja upotrijebio izraz za bračnu ljubav, bračno darivanje, ma svi su živnuli. I muški i ženski. Dakle, o bračnoj ljubavi govoriti s poštovanjem. To znači ove riječi
u čistoći riječi. Znači i gesta. I gesta. Nemam drugog izraza. Ni za ruku i bez poljubca, bez zagrljaj. To si ostavite za brak da ne bu mrak. Još ćemo jedan poziv primiti. Hvaljen Isus i Marija. Tko je s nama? Slušamo vas. Hvaljen Isus i Marija. Slušamo vas. Tko je s nama? Uvijek bio hvaljen. Tko je s nama? Ja bih samo nešto pitala veličasnoga. Slobodno. Zovem iz Mostara. Krasno. Samo smanjite, molim vas, vaš TV prijemnik. Biće vam jako teško slušati nas na dvije strane. Dobro. Evo, kad smanjite, slobodno, izvolite, postavite pitanje. Pater je tu i sluša vas. Ja bih htjela pitati veličasnoga za... Još morate smanjiti televiziju, još vas čujemo. Slušajte nas preko slušalice. Ja sam na nuli. Slušajte, ja vas čujem, govorite. Slušajte nas preko slušalice telefona. Da li je u redu da se može udati katolkinja za muslimana? Može se udati, ali to nikad nije za jedno sretno hodanje i za sretan brak. Uvjet do kojega sam došao kroz tolike godine rada je prvo da su iste vjere, mladić i djevojka i suprotne naravi. Ja. Može se desiti, ali ja ne bih o tome sada raspravljao s vama. Ja. Može se udati, ali ovaj musliman ili ako je obratno, ako je katolik uzima muslimanku, onda se zahtijeva da djeca budu krštena u katoličkoj crkvi, kao i sklopljen brak. Ja. To vam je najkraće što vam mogu reći. Dobro, hvala. Hvala vam na pozivu. Pozdrav Mostaru. Evo, Pater, hvala na odgovoru na ovo pitanje. Mi možemo dalje. Zadnje s čim ste govorili bila je ova čistoća riječi i gesta. Da, dakle, i riječnik upotrebljavati, a i gesta. Dakle, tu je najteži problem, ne mladićima toliko, nego djevojkama. Djevojke ne mogu smisliti hodanje s dečkom bez zagrljaja. To si ostavi za brak. Znači, ne bude do braka. Zašto? Što dalje papa govori? To omogućuje dozrevanje u ljubavi. Ovakvo čisto hodanje omogućuje dozrijevanje u ljubavi. U brizi i pažnji prema drugome. Onda te dečko tebe počinje cijeniti i ti njega. To je obostrano. Pomaže vježbanju gospodarenja nad sobom. Jer i u braku će biti vremena kad neće smjeti imati bračno darivanje. Ako nisu za vrijeme hodanja to naučili, vježbajući se, šta će biti? Brzo će onda nevjera nastati. A onda su tu katastrofe psihička, da i ne govorim o tome što često imam pred sobom. Dakle, pomaže vježbanju gospodarenja na sobom, razvijanju poštovanja prema drugome. Dakle, mladića prema djevojci i budućoj ženi i djevojke prema budućem mužu. Što sve obilježava pravu ljubav, koja ne traži prvenstveno vlastito zadovoljstvo, niti vlastiti probitak. U zajedničkoj molitvi ištite od gospodina da čuva i poveća vašu ljubav, te je očisti od sebičnosti. Sebičnost do braka jest tjelesnost. I tu nema diskusije. Tjelesnost spada, to je ta amor koja u braku znači duševna i tjelesna ljubav. A nju treba pripremiti duhovna, a to znači molitva, nedeljna misa, ispovjed, pričest. Dakle, oboje povezani sa Božjom ljubavi, to je karitas. I ako je karitas,
što više dvoje mladi rastu ljubavi prema Bogu, to će njihov i amor sutra u braku biti ljepši. Onda će se dešavati ono što mi nedavno jedan mladi muž rekao kad me je vraćao iz Zagorja u dva navrata. Pater, ali je bio pripremljen sa svojim zaručnicom. Kroz 6 mjeseci su dolazili. Da sam znao da je tako lijepo u braku, već bi se davno oženio. Ne bi imali 300.000 stari cura i dečki u Hrvatskoj da su ovako gledali na brak. Imamo još jedan poziv. Hvala Isus i Marija. Slušamo vas. Halo, dobar dan. Dobar dan, slušamo Evo, vas. Evo, ja sam se malo kasnije uključila u emisiju, a postavila bi jedno pitanje. Izvolite. Pošto imam 19-godišnjeg sina, eto, kako u današnje vrijeme približiti djeci čistoću prije braka, kako im objasniti, kako im pristupiti, eto. To bih htjela pitati. Ja sad kad slušam, meni to sve jako lijepo zvuči i jednostavno s mojeg gledišta, s mojih 45 godina. Ali eto, današnjim mladima, imam inače 3 muške djece, ovaj prvi je navršio 19 godina. Eto, hvala. Hvala vam. Evo, za takve od tamo 15 pa dalje na više, imam knjižicu koju sam napisao u jednom dahu poslije podne 1989. Dakle, prije 30 godina. A naslov je Hodanje mladića i djevojke. Tu se preporuča hodanje bez poljubaca. I tu sam stavio preko 45 primjera koji na to potiču. Ta knjižica je za mladiće, a ovo malo što sam ju prije pripremio, što je napisao bračni par koji sam ja 25 godina čekao, imamo, hvala Bogu, sada i za djevojke. Ali to nije napisao Vatrosov, nego Domagoj i Josipa Đojić, ljudi koji su u braku, koji su iza koji je stao sam Sveti Otac, iza njihovog teksta, o hodanju. Nadovezat ću se na pitanje naše gledateljice još jednim pitanjem koje nam je stiglo elektronskom poštom. Pitanje je, molim vas informaciju, gdje se mogu nabaviti knjige Kako sam došao na svijet, koje preporuča pater Vatroslav Rkin, pita nas gledateljica Marija. Pa evo, pitanje ćemo obujmiti i gdje se mogu nabaviti i ove knjige i knjige Kako sam došao na svijet. U Zagrebu se mogu u knjižari sve nabaviti u knjižari Svetog Antuna, nasuprot katedrali. Dakle, to je najjednostavnije. Ali mislim da i u drugim gradovima gdje Verbum ima svoje prodavaonice, u Splitu, ja mislim da ima popis prodajnih mjesta. Desetak tih prodavaonica. Split, Zadar, Osijek, čini mi se i Brod, Vinkovci. Ima dosta gradova. Ima, može i se nabaviti i mislim da su korisne. Ova za mlade, za mladiće i djevojke, već je 9. izdanje prošle godine izašlo. Znači da valjda nešto vrijedi kad su tolika izdanja. Znači da je potreba velika. Da je potreba velika. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je bili hvaljeni. Evo, Katarina je pri telefonu. Zovem vas iz Zagreba, Katarina Kovačević. Lijepo vas pozdravljam i zaista sam radosna da u naš dom ulazi ovako, da možemo dobiti mi informacije kako biti u obitelji, kako se ponašati i evo, može preporučiti i mladima. Evo, ja znam patera Vatroslava osobno i imam jedno pitanje, pa bi evo, upravo sam u tom pitanju, ima malu djevojčicu od 1,5 godine i sina od 3 godine. I zapravo Marko je sad krenuo u vrtić, no često je bolestan. Ja sam sa malom kćeri kod kuće i nekako nisam bila sigurna jel bi išao u vrtić ili ne. I nekako Budite sigurna, doma mamin vrtić je najbolji vrtić.
E dobro, onda, evo, hvala vam na toj potvrdi. Hvala puno. Hvala vama na pozivu. Ovo ste odradili onako brzo, kako ste rekli, kirurgija bez anestezije. Pa ću nastaviti u tom tonu i dalje. Dobro. Imamo još jedno pitanje, putem elektronske pošte je stiglo. Kaže naša slušateljica koja se potpisala sa ženama Majka Kraljica. Kaže, Bogu hvala na ovakvoj emisiji, temi i vašem gostu. Oduševljena vašim stavom prema teroru roditelja i riječima da je tu potrebna kirurgija bez anestezije. Javljam vam se u svoje ime i ime mnogih žena koje trpe zbog afektivnih veza, koje su ponižavane i povrijeđene mnogo puta, oduzetog dostojanstva i mogućnosti odlučivanja za svoju obitelj, jer ih muž nije zaštitio kad je to trebalo. I onda se teror nastavlja kroz mnoge godine, neke svekrve ne odustaju ni nakon 20 godina braka, ni nakon brojne djece koje su rođena. Zanima me u kojoj mjeri mi žene, odnosno nevjeste, možemo nešto poduzeti i nešto reći, jer muževi, to je sinovi, nemaju snage, a da se to ne kosi sa evanđeljem i kršćanskom ljubavi prema neprijateljima. Vjerujem da na prvom mjestu treba zaštititi obitelj, brak i djecu od svakakvih napada pod svaku cijenu. Hvala vam na svemu, na lijepim riječima, svemu što činite za mlade i obitelji, jer u ovo vrijeme to je ono što Sotona najviše napada. Obilje Božjega blagoslova. Ja bih tu odgovorio sa smjernicom Svetog Ivana Pavla II, koji nam je tako drag, koji nam je Stepinca proglasio blaženim i koji je jednu točku u svojoj obiteljskoj zajednici, dakle familiaris consortio, koju sam ja citirao i još ću ju citirati. I ne bojim se, i potrebno je da ju se citira često. Jedno poglavlje je posvetio starijim osobama. Dakle, mlade papa upozorava da ne bježe od starije, dakle od djede i bake, ali starije osobe upozorava papa da i dalje ostaju, ali to je i za mlade, aktivno uključeni u obiteljski život. Dakle, ne bježati, ne eliminirati djeda i baku iz obitelji, ali djed i baka moraju, to je papine riječi, moraju poštivati samostalnost mlade obitelji. To znači, kad se mladi muž i žena i srednja dob i starija dob nešto zajedno dogovaraju, to moraju roditelji i njegovi i njezini, bez obzira dalje, zet priženjen ili je snaha došla u kuću muževljevu, moraju poštivati. Tu se krši. Vidite, nije papa rekao, vi mladi, da ste poštivali ono što se djet i baka dogovorio. Nije. Zašto? To se ni ne događa. Ali ovo se događa da roditelji zaboravljaju da je njihov sin zreo, odrastao, da on ima svoju djecu i svoju ženu. I on mora više uz nju nego uz njih. A ta svekrva ili svekriva izvoliš se vezat uz muža, a ne uz djecu. Znate, kad sam prije par godina bio u Međugorju, a jedna od vidjelica Ivanka došla je sa svojim mužem, a znam iz drugih izvora da je gospa nju molila da moli za obitelji. I kad je došla, ja ju pitam, kako tvoja obitelj? Ona mi je odrješito hercegovački iznijela. Pater, meni je i za Boga na prvom mjestu muž, a onda troje djece. Dakle, žena mora paziti da se veže uz muža, ne uz djecu. Imao sam, još nisam tada radio, to je bilo negdje 72. treće, kad mi je došla jedna mlada žena, pa mi je rekla, pater, imala sam ovih dana šov sa svojom svekrvom. Kakav? Pa ona je meni rekla, čuješ ti, znaš ti da je to moj sin? A kaže, ja njoj odgovorim, a znate vi da je to moj muž? Vi ste sina rodila za druge,
A ja sam ovo što sam rodila, isto rodila za druge. Dakle, muž, žena, to je par. A ne mater, sin. Pogotovo kad se sin uda, to jest u ženi, on mora više u ženu nego iz ikoga u naravnom redu. Jer njih dvoje stvaraju jedno srce, jedna duša. I zato je Isus, ali je to i obredu vjenčanja rečeno, što je Bog sastavio, čovjek neka ne rastavlja. Ovu ljubav, amor, dakle bračnu ljubav, Bog blagoslivlje i zato je silno važno da na početku svoga hodanja mladić i djevojka povezani budu kao katolici uz Boga po molitvi, nedeljnoj misi, ispovjedi i pričesti, a do vjenčanja duševnom ljubavlju, dugim i nježnim razgovorima. Mnoge žene koje su, koje su sada u braku, a djevojke ovo su provodile, kažu s radošću se sjećamo onih divnih trenutaka za vrijeme hodanja kad smo dugo i nježno razgovarali. To je ta duševna ljubav koja je tako veže i, i odreže mladića od njegove mame. Ova gledateljica je postavila pitanje koje je išlo u smjeru što ona treba učiniti kao nevjesta. Vi ste jednom bili spomenuli, mislim, prije dvije emisije da bi bilo najbolje da sin razgovara sa svojom obitelji, a žena sa svojom obitelji. Je. Znači, nevjesta sa svekrvom ne treba ništa... Ne treba raspravljati. To je sin koji treba sa svojom mamom stvari raščistiti. Ono što je jedan lijepo rekao, kad se mama je, dakle, snahi govorila protiv sina vlastitog. Onda bi snaha nakupila, nije s njom diskutirala, onda bi rekla mužu, a muž bi došao i rekao mami, mama ti u statu, a ja u ženu. I pazite, tu nema zamjerke. Ako se snaha sama bori, ona je bijela vrana, da. A kad ju muž štiti, oni se zakvačaju u obitelji, oni se okrenu, ista je krv i do dalje. Dakle, zaštićena je mlada žena, zaštićen je mladi muž jer ga žena štiti bračnim životom i djeca su zaštićena. Oni moraju mjeru davati djeci, tata i mama, a djeti i baka kad vide da ovi su i oštri prema djeci, nek se povuku, nek se ne petljaju. U redu. Još jedna gledateljica nam se javila, njeno ime je Ines. Ona nas pita, puno vam hvala na emisiji za nešto ovako. Bog vas je poslao u naš narod. Evo dva pitanja za patera Frkina. Prvo, trebaju li se žene ikako šminkati? Zašto da ili zašto ne? Ovako je. Odgovorit ću kratko. Ako tvoj muž voli da si našminkana, našminkaj se. Ako ne voli, nemoj mu prkositi. Ja sam i takve slučajeve imao. Još dok su hodali, jednom zgodom je došla i ona se meni nakradno se sa bojom koja nije crvena, druga boja je bila, našminkala se. Ja nju pitam, čuj, a već je bila u zarukama s dečkom, budući mužem, čuj, jel tvoj muž voli da se šminkaš? Ne. Skidaj šminku jer će početi sumnjati da se valjda za drugog šminkaš. A on je to nju molio. Ali ona bila tvrdoglava, nepoučljiva od njega jer nije autoritet. Nakon par dana dođe pater Safe sretan što sam skinula šminku. A tog dečka sam ja istjerao kad je došao prvi put, kad je rekao da je ovako teško bez poljubaca hodati. Ja kažem, vozi, ne dajem jeftine recepte. A poslije on mene zamolio da ga vjenčam i vjenčao. Znači, uspjela je ta bez anestezije. Nema. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Slušamo vas. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Tko je s nama? Vinko. Vinko, dobrodošli. Izvolite. Hvala. Htio bih da pitam patra. Pošto se danas čujem puno ono cure i dečki, pa se nekako rodbina žene udaju, jel? Pa
Pa bi pitao gospodina Patra na koliko kolena bi trebao da se one imaju pravo da se vjenčaju. Uh-huh. I htio bi da ga pitam da li brat i sestra su koljeno ili ne. To se ne broji. Ovako je. Koliko ja znam iz crkvenog prava, četvrto koljeno. Dakle, što dalje idete, radije se onda vjenčete Zagorec i Hercegovka, nego da tu brižeš rodbinski. Hvala Bogu. Što je dalje, to je bolja sutra potomstvo i zdravije. Nemojte praviti tu scene. Sve ima svoje razloge. Ma jasna stvar. Još je jedan poziv, netko je s nama. Čini mi se još nešto je pitao, jeste vi zapamtili, ja nisam. Ne, samo to pitao je da li se brat i sestra broje kao koljeno jedno. To je bolje pravnike pitate, to nisu pastoralni problemi, to oni crkvenog prava, ženidbenog prava, to su pravnice, ja njima šaljem. Ili ako je pitanju da li je neki brak ispravno sklopljen ili ne, to ja ne rješavam. Mm-hmm. To sve pravnicima šaljem, jer oni su zato studirali, ja to nisam. Da, ovo je ja drugo područje. Ove gdje je ispravno sklopljeno, a ipak se svađaju, tuku, predrastavom su, s tima ja radim. Dobro. Hvala Isus i Marija. Netko nas je malo pričekao. Hvala Isus i Marija. Pozdrav svim gledateljima. Evo, ja imam jedno pitanje, ako može. Naravno, izvolite. Znači, žena i ja smo u braku već 7 godina. Imamo dvoje djece i sve je bilo u redu. I evo, zadnjih 2 godine ona ide po ovim LGBT udrugama. Ona je išla na Pride. I ja sad više ne znam kako bi ja reagirao na to, što bi ja trebao misliti o tome. Jesam ja njoj dovoljan ili ona želi nešto drugo ili se nešto promijenilo. I ja molim Boga svaki dan da mi da neko rješenje, ali ja jednostavno ne znam šta da radim s njom. Velika muka, ja ću molit, ali moli i ti, Gospi nju preporuči da dojde k sebi i da se vrati i tebi i djeci. To ti je ono najkraće što ti mogu reći, jer to su nenormalnosti, abnormalnosti koje ja ne mogu odobriti. Ali ja ne znam ni šta da joj kažem više, ja sam pokušao pričati s njom. Ne čujete, nisi autoritet. Da. Tu je problem. Možda svoju mamu čuje, daj mami se po njezinoj potuži. Da se spasiš brat. Ma s njoj govore već nemoj, ali ona i dalje, evo, ja stvarno... To je nepoučljivost. Ja moli se, vidiš, mi smo počeli Isuse blaga i ponizna srca za poniznost i nama, ali i svima gledaocima da pristupamo obitelji, ljubavi muškarca i žene prema djeci i prema Bogu, da postupimo ponizna srca. Vidiš, da. Ono što smo imali lijepo, Dalić ponizan, reprezentativci poslušni i poučljivi, dobili smo reprezentaciju koja je došla do skoro do prvog mjesta. Dakle, poniznost je opća, to je katolička, to je kršćanska krepost. Druge religije ne poznaju tu krepost. A to znači svijest, sve što jesmo, što imamo, da je dar od Boga i zato Bogu zahvaljivati. Molit ću, moli i ti, nemam ti drugog boljeg savjeta. Okay. Hvala vam na pozivu. Hvala. Bogu hvala. Doviđenja. Kad ti je teško, dođi i splači se, ne boj se. I ovih dana sam imao takve pred sobom. Eto, vi ste tu otvoreni za razgovore. Broj telefona je u režiji, pa evo ko će htjeti može nazvati i od 21 do 22 se javiti vama na večer na broj telefona. Ali morat će čekati jer sam stvarno sljedeća 2 mjeseca je sve ispunjena, ne smijem više od 2 slučaja uzeti jer ja ne mogu izdržati više. Naravno, trebate misliti na svoje zdravlje. To su tragedije, to nisu priče za djecu. Naša slušateljica Ines imala je još nekoliko pitanja. Pita nas, je li po vama, mislite li da je po vama žena koja je u braku i ima djece ne treba nikako raditi van kuće, niti od kuće? Je li vaš zaključak onda da bi u javnim službama trebalo raditi samo muško stanovništvo? Može li žena raditi bar pola radnog vremena ili neki posao koji ne zahtjeva da žena baš puno izbiva od kuće?
I ono pitanje koje je tu možda zanimljivo, ona pita uz to, možete li reći, stoji li crkva iza ovoga što govorite? Ovako je, sigurno da stoji, evo vam, citirat ću vam papu Svetog Ivana Pavla II. Nisam donio ovdje njegovu knjižicu, Obiteljska zajednica, kaže ovako, u jednoj točki kad govori o ženi, kaže ovako, iako ženama treba priznati pravo da kao muškarci obavljaju različite javne službe, ipak se društvo treba tako strukturirati da žena i majka ne bude konkretno prisiljena podcrtava, konkretno prisiljena raditi izvan kuće, te da njihova obitelj može živjeti jedan normalan život kad se ona sasvim posveti obiteljskim poslovima. Dakle, mislim da je tu papa kompetentniji od mene i mislim da kad gledam u praksi, to je predivno da djeca imaju mamu, a onda kad je žena u kući, onda si ona može rasporediti da i muž ima ženu. Dakle, bračni život. To su dvije vrednote. Mada žena 200 miliona donese mjesečno, ali to treba i muža odgojiti kao mladića da zna da ga žena može zaštititi bračnim darivanjem, ona ne smije imati dvostruko radno vrijeme. Mužu treba nabiti dvostruko radno vrijeme ako treba, a ne ženi. To je komunizam prevario ženu, budalu mi je napraviti ravnopravnost. Ma nije to ravnopravnost kad ona ima jedno radno vrijeme izvan kuće i kad dođe kući još jedno radno vrijeme čeka. Upravo zato je gledateljica bila zbunjena. Kaže, upoznala sam osobu koja kaže za sebe da ima darove, ali pomaže ljudima i bračnim parovima. I ona je rekla da žena treba raditi, a da se djeca, ako nema drugog načina, stave u jaslice ili vrtić. Ne znamo... u takve darove njezine ja sumnjam. Ne priznam takve darovi, neka si ona pročita što kaže Sveti Antun, to ću jednom zgodnom i ovdje iznijeti, što Sveti Antun govori o tim karizmama. Znate, ko ima prave karizme, taj ne bude pjevao o karizmama da on je karizmatik. To nek drugi prosude, nek crkva to prosude. A njegova je karizma da ovo... Ne može ova osoba imati kompetentnija bitnika i meni Sveti Ivan Pavao II. Da. Zato sam njega i citirao. Tako je. Evo, gledateljica je zbunjena, kaže, unutar crkve čujem podijeljena mišljenja, pa me je zanimalo što je istina. Evo, nadam se da smo joj to uspjeli rasvijetliti. Ipak iza ovih riječi stoji jedan Sveti Papa. Pa vjerujemo da je to veliki autoritet. Imamo još jedno pitanje. Naša gledateljica kaže, hvaljen Isus i Marija, pozdravljam patera Farkina i molim za savjet. Muž i ja smo se razveli civilno na mužovo inzistiranje 2012. Imamo troje djece koje žive sa mnom. Što učiniti da djeca što manje negativnih posljedica imaju zbog toga? Da li je moguće dogovoriti razgovor s paterom? Moguće je dogovoriti razgovor. Evo, imate moj mobitel, nazovite, pa ćemo se dogovoriti kad bismo se mogli naći. Moram vam svakako rezervirati ili jedno prije podne ili jedno poslije podne. To znači sat, sat i pol, dva. Takvi razgovori ne mogu se za 5 minuta obavljati. Komplicirane probleme. Imamo li još jedan poziv? Nastavit ćemo dalje onda sa pitanjima koje su nam stigli preko maila. Kaže... Pitanje za patra, je li normalan brak kada svaki dan molim Isusa, slušam svetu misu, a muž malo viče i čak je htio dignut ruke na mene, jako je bolestan, a i stalno me napada. Molim na savjet, ima malo dijete. Znači, do fizičkog nasilja nije još došlo, ali kaže... Dužna si ići u nedjelju na misu, kao žena i majka. Dakle, sa nedjeljnom misom dobivaš blagoslov za nedjelju i za čitav tjedan. Ako ti ideš na misu, a muči nervozom, ostani doma. Bolje da s njim ovo jednu slava Otcu izmoliš, nego 3 krunice u crkvi i na misi da budeš.
Dakle, bude se i uz muža. Konkretna prisutnost, znači... Konkretna prisutnost. Ne? I nježna budi prema njemu, nemoj biti gruba. Ako je on grub, nemoj ti biti. Kao što je Sveta Monika, ona je živjela u 4. stoljeću, predivan je njezin primjer jednom od zgoda i njega ću iznijeti. Dakle, imala je strašno goropadnog muža. On je ljud bio, ona je šutjela. Kad bi se on ohladio, onda bi mu mirno rekla i nije bilo nikakvih svađa. Jer su ju žene druge pitale koje su batine dobivale od svojih muževa, jer su im prigovarale. Onda su nju pitale kako mi vidimo da on goropadan, a nikad ti ne dobiš batine. Onda im je dala savjet. Dok je on ljud, šuti. A vidite, to i naš pjesnik Antun Matija Reljković govori ženi. Ako hoćeš vatru ugasiti, nemoj na nju drva staviti. Vatra se gasi vodom. Dok ti je muž ljud, šuti. Kad se ohladi, onda mu mirno rekni, nemoj ga izazivati. Ostalo nam je još rastumačiti ovaj drugi dio 18. točke Misli obitelji, ovo vrijeme je zaruka. Stali smo kod ove čistoće riječi i gesta, pa ste rekli da to omogućuje dozrijevanje ljubavi u brizi, pažnji prema drugome, pomaže vježbanju gospodarenja nad sobom, ali ovo nakon toga još nismo čuli do kraja. Pa evo, možete li nam to još protumačiti? Ovo iza toga dolazi. Iza toga. Papa savjetuje mladencima, dakle zaručnicima, onima koji se spremaju za brak, da u zajedničkoj molitvi ište od gospodina da čuva i poveća njihovu ljubav te je očisti od sebičnosti. To je prekrasna rečenica. Dakle, već mladiću i djevojci papa sugerira da zajedno mole. Gdje? U crkvi. Ne kod njega, ni u kom slučaju. Dobro bi bilo kad bi on k njoj, to jest njezinim roditeljima i s roditeljima i s njom u njezinoj kući zajedno molili. To da. Ali da ona k njemu ili on k njoj u stan, ne može. Jer tu stradaju. Nisu anđeli. Anđeli su gore, dole su ljudi. Prema tome, to je realizam. Evo, a imaju prilike, gotovo u svakoj crkvi, i u Zagrebu i po drugim crkvama, hvala Bogu, dobar običaj nakon rata je ostao da se krunica moli prije mise. To je taman priprava za lijepu misu. Dakle, s Gospom da se pripreme za dolazak Isusa. Pa koji može ljepše pripremiti nego Gospom? Ne, prema tome, tu da nauče zajedno moliti. I kad se vjenčaju, da odmah nastave zajedno moliti. Tako je. Došlo nam još jedno pitanje preko elektronske pošte prije nekoliko minuta. Kaže, kako se ponašati u braku kad žena želi treće dijete, a muž baš i ne? To treba pojedinačno razgovarati. To ja ne mogu dati tu odgovor, taj konkretni. Jer zbog čega, radi čega, to nije stvar javnosti, to je stvar nje i njezinog muža. Dobro bi bilo kad bi skupa došli, ja bih ih rado primio ako su raspoloženi, ali kaže, moraju mi se javiti jer je stvarno sam preopterećen. U redu. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija, slušamo vas. Uvijek je hvaljen. Slušamo, tko je s nama? Samo i Marina zove. Marina, izvolite. Sam bi vas pitala, ako mi koji smo civilno rastavljeni, da li smijemo na priče na istovjet, a nismo u vezi više? Niste u nikakvoj vezi, ne. Onda mislim da smijete. Ako nije bilo sakramentalnog braka. A da li... Ne, makar je sakramentalni brak, ona stranka koja je nevina ima pravo. Dakle, koja živi čist život. Koja ne Dobro. Živi s nekim drugim. Ne. Ali ja tu radim, ako ste vi crkveno, jeste crkveno vjenčani? Jesam. Ja, dođite, porazgovorit ću s vama da vidimo što bi se dalo. Imam tu i drugi savjet, a ne mogu i sad ovdje iznositi. Može.
I znate, mobitel, nazovite navići između 9 i 10, pa ćemo se pokušati dogovoriti. Morat ćete malo pričekati jer je sad stvarno preopterećen. Marina, ostanite na liniji. Ako nemate broj telefona, u režiji ćemo. Može, budem ostala. Može. Hvala vam na pozivu. Hvala vama. Prekinuli smo vas, Pater, još jednom kad ste bili pričali prije ovoga poziva. Imamo još zadnju rečenicu. Uh-huh. U mislima pape Benedikta, uh-huh, koja glasi: ne oklijevajte, dakle paru to preporuča, velikodušno odgovoriti na Gospodinov poziv, jer je kršćanski brak istinski poziv u crkvi. To je, čini mi se, prilična novost. Uh-huh. Da se i uvijek se govorilo svećenički redovnički poziv, a bračni poziv ne. Uh-huh. Evo, crkva sad daje i tu naglasak. Dakle, i bračni poziv, poziv za bračni život, je poziv zaista Božji, crkveni, dakle, pravi poziv. Ne oklijevajte se odazvati na taj poziv. To bi je rekao s ovoj 300.000 stari cura i dečki: ne oklijevajte, udajte se i ženite se. Nema tu druge. Jel to i Valentinovska poruka? To je Valentinovska poruka, čista. Za kraj ove emisije. I htjela sam vas još nešto pitati, to je moje pitanje. Evo, kako bi jedan bračni par trebao provesti Valentinovo, ako ga već slavimo kao dan zaljubljenih? Evo, uzmemo jedan dan u tjednu pa da muž i žena provedu zajedno. Prvo kad se bude da se poljube. To produblje ljubav. Jedno i drugo da budu ljubezni, ne samo na Valentinovo, nek svaki dan da im bude Valentinovo. Evo, s tim ćemo riječima i završiti ovu emisiju. Pater, hvala vam što ste bili s nama. Bogu hvala. Hvala i vama, dragi gledatelji. Nadamo se da će vam ovo Valentinovo biti ispunjeno prvenstveno onim molitvenim odnosom s Bogom, dugim i nježnim razgovorima i naravno ovom trećom točkom, bračnim darivanjima, koji uvijek vodi prema novom životu. Ta otvorena životu ničime se ne da platiti i najvjerojatno je najtješnije onako povezana sa stvoriteljskim činom koji iz vas budi i daje ono najviše što čovjek može dati. Neka vam je sretno i ne zaboravite živjeti radost ljubavi u braku. Božji blagoslov.